Veliko mi je zadovoljstvo najaviti jedan novi, zanimljivi projekt koji je usmjeren prema produkciji audio sadržaja. Taj projekt je već dugo u planu, ali se do sada nisu stekli uvjeti za njegovo pokretanje. Evo, vrijeme je došlo i za to. Nekoliko je razloga za usmjeravanje prema audio sadržajima. Prvi najvažniji je potreba za dostupnošću NLF čitanja. Kao što vjerojatno znate, radi se o inovativnoj i snažnoj metodologiji za trenutno dostizanje decentraliziranog stanja svijesti. Teorija iza NLF-a je složena, ali praksa je vrlo jednostavna. Sve što vam treba su slušalice i mjesto gdje ćete zatvoriti oči i uživati u snimljenom materijalu. Nakon knjige Proboj, nastavio sam raditi na NLF čitanjima. Za sad ih ima jako puno, nekoliko stotina već i dalje dolaze nova i nova, dakle tih materijala će biti jako puno. Međutim, nije bilo jednog mjesta, jednog, tako da kažem, logističkog centra preko kojeg bi ljudi mogli pristupiti NLF čitanjima. Drugi razlog za okretanje prema audio sadržajima je sve veća potražnja za audio knjigama. Knjiga će uvijek biti knjiga, jasno, i ništa je ne može zamijeniti. Međutim, zbog načina života, ljudi često imaju sve manje vremena za nju. A s druge strane postoji nešto praznog hoda, čak i puno praznog hoda tokom dana. Na primjer, kad putujete, bilo da su to dnevna putovanja ili duža putovanja, ili kad obavljate neke intelektualno nezahtjevne, ali ipak nužne poslove po kući, tada knjigu možete i slušati. U svijetu su audio knjige vrlo popularne, mi malo za tim kasnimo. A što se tiče mojih knjiga, ima nekih koje jednostavno vape za audio oblikom, kao što su, na primjer, Ganešove priče. Postoji treći razlog, uskoro će se većina mojih knjiga pojaviti u dobrom engleskom prijevodu i bit će dostupna na internacionalnom tržištu. Na tome intenzivno radim posljednjih nekoliko mjeseci, a međunarodna publika traži i dodatne materijale, izvore informacija. NLF čitanja, kao i drugi sadržaji, bit će istodobno dostupni na barem 2 jezika, hrvatskom i engleskom. U nekim slučajevima ćemo dodati i slovenski, a s vremenom vjerojatno i druge jezike. Nakon proučavanja tehnoloških mogućnosti, kao najbolji izbor nametnula se platforma s imenom Patreon, na kojoj sam otvorio svoju kreativnu stranicu. Patreon je dobio naziv po izrazu patronus ili patron, što znači zaštitnik, odnosno pokrovitelj. Platforma je osmišljena tako da omogućava jednostavnu prezentaciju kreativnih materijala, najčešće audio materijala, podcasta, ali i videa, slika, glazbe i zapravo svega drugoga. Isto tako ona omogućava vrlo jednostavnu financijsku podršku pokrovitelja. Moja Patreon stranica je već aktivna, link je dolje u opisu videa. Na njoj se već sada nalazi nekoliko NLF čitanja na hrvatskom, engleskom i slovenskom, a kao posebna poslastica tu je i snimka uvoda iz Ganešovih priča. To vam preporučam, svakako poslušajte. Čeka vas jedno vrlo zanimljivo iznenađenje. Te snimke su besplatne, a tokom sljedećeg mjeseca nastavit ću postirati besplatne materijale na hrvatskom, engleskom i slovenskom. Ukupno planiram postaviti oko 30 besplatnih snimki NLF čitanja i drugih sadržaja, a početkom 11. mjeseca počnu s postiranjem snimki samo za pokrovitelje. Iskreno se nadam da ćete i vi biti među njima. Konkretni detalji. Osnovno mjesečno pokroviteljstvo, razina koju sam nazvao lagani tok ili easy flow, je simbolično i iznosi 5 eura plus PDV, odnosno VAT, zavisi od države iz koje dolazite. Dakle, to doista nije mnogo. Sa svoje strane se obavezujem da ću mjesečno postirati 3 do 4 nova snimka u barem 2 jezika. Pokrovitelji će imati dostup tim snimkama.
moći će ih također preuzeti na svoje uređaje za trajnu osobnu uporabu. Nakon mjesec dana snimke se premještaju na drugu razinu, čiji je naziv snažna struja ili strong current, koja je znatno skuplja, a služi kao mogućnost imućnijim pokroviteljima da sudjeluju u tom projektu, da podrže moj rad, ali posebice novim pokroviteljima koji mogu ući na tu razinu za jedan mjesec, preuzeti kompletnu arhivu, zatim nastaviti u razini laganog toka za 5 eura mjesečno. Za one koji ne žele obavezu mjesečnog pokroviteljstva, bit će i mogućnost jednokratne kupovine snimki po kolekcijama. Na primjer, kad se ispuni kolekcija karmičke petlje, ona će biti dostupna kao jedinstvena cjelina ili recimo Ganešove priče, odnosno što god da se s vremenom pojavi kao kolekcija. Iznimno se veselim radu na ovom projektu koji će biti kontinuiran. Imam neke jako zanimljive ideje kako će se to sve skupa raditi i nešto od toga ćete već sada čuti u besplatnim snimkama. Još jednom, link na Patreon stranicu je u opisu videa. Sljedećih mjesec dana postiram besplatne materijale. U 11. mjesecu prelazimo na one namijenjene samo pokroviteljima. Naravno, ako želite, dapače, možete se priključiti već sada kao pokrovitelj, napravite svoj račun na Patreonu i slijedite uputstva za priključenje. Naprijed zahvaljujem svima vama koji ćete podržati ovaj projekt. Vidimo se, odnosno bolje rečeno, čujemo se na Patreonu.